Cilj je da se ovim izmjenama i dopunama Zakona o predškolskom odgoju i obrazovanju 95% djece upiše u dječje vrtiće. Međutim, s jedne strane nismo osigurali strukturne osnove da bi se to sprovelo, a s druge strane oni problemi koji egzistiraju od ranije nisu do sada riješeni. Ti problemi predstavljaju znači nedostatak adekvatnih smještajnih prostora za djecu, predstavljaju iznimno veliku odgovornost odgajatelja koji rade u iznimno teškim uvjetima, na kraju krajeva i plaću tih samih odgajatelja. Deficitaran smo kadar, znači predškolskih odgajatelja znači nema. U vrtiće se žele zapošljavati srodne djelatnosti i nije im važno tko će s njima biti, važno je samo da uđu. Kakvi su to uvjeti, nije im važno ni da li su prostorno-materijalni uvjeti osigurani, važno je da su djeca u vrtićima, zato se sada u raznim vrtićima rade prenamjene u potkrovljima, skladištima, kotlovnicama kako bi se tamo primila djeca. I za to kategorički kažemo da na to ne pristajemo. Ovdje smo ponajprije sada u ovom trenutku zbog toga što se želi omogućiti učiteljima da rade naš posao bez nekakvog posebnog obrazovanja, što smatramo da nije u redu jer mi smo svi visokoškolovani stručnjaci, svi imamo, većina nas ima magisterija i mislim, smatramo da nije u redu da oni kao pod navodnicima srodna struka dođu u vrtić raditi naš posao, jer posao u vrtiću se razlikuje već od jaslica do predškolske dobije, velika razlika. Nemamo ništa protiv učitelja. Želimo da učitelji prođu jednako školovanje kao i mi ako žele raditi naš posao. Jer smatramo da to nije u redu. Jer ako mogu učitelji doći raditi u vrtiće, onda omogućite i nama da dođemo raditi u škole.